Ministri iz SDA Sadik Ahmetović i Muhamed Ibrahimović, kako sada stvari stoje, neće moći biti izbačeni iz vijeća ministara. Priča o tome da će šestorka postati petorka jer SDA nije podržala budžet BiH za 2012. godinu, neće ići baš lako. Iz SDA ističu postoje demokratski sistemi zaštite i ako budemo primorani, iskoristit ćemo ih. Smjena državnih ministara prema zakonu o vijeću ministara provodi se tako što predsjedavajući pokreće zahtjev za smjenu, a njegovu odluku moraju potvrditi oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Nezvanično saznajemo da bi Bevanda mogao pokrenuti proces smjene ministara SDA ukoliko predsjednici HDZ-a, BiH i SDP-a, Dragan Čović i Zlatko Lagumđija, dogovore rekonstrukciju vlade federacije i konačno uvođenje legalnih i legitimnih predstavnika hrvatskog naroda u vlast. Natuknuo je to Bevanda gostujući u emisiji Dobar loš zao na TV1. Ja predumijevam da ukoliko dođe do određenih poremećaja u strukturama vlasti na državnoj razini, da će to istovremeno biti promjena i na nivou federacije. Za rekonstrukciju vijeća ministara nema razloga, poručuju iz SDA. Tvrde, neće skrštenih ruku gledati šta drugi rade. SDP-u neće biti poslušnici. Onima koji planiraju izbacivanje SDA iz vijeća ministara, poruka, neće ići tako lako. Stranka demokratske akcije ima mehanizam da zaustavi istu odluku u Domu naroda. Koji je to mehanizam? Mehanizam trojice poslanika iz reda bošnjačkog naroda. Mi ćemo ga koristiti jer bi ta odluka bila suprotna interesima države Bosne i Hercegovine. Puno direktniji je delegat kluba Bošnjaka iz SDA. Mi ćemo dolaziti na sjednice, ali ukoliko se i pored upozorenja i pored naših ukazivanja, ukoliko se i dalje bude insistiralo na tome, u tom trenutku mi ćemo napustiti dvoranu. Ipak, genjac je mišljenja da lideri SDP-a, SNSD-a, SDS-a i dva HDZ-a neće realizirati ideju izbacivanja SDA iz vijeća ministara. Stavovi SDA ističe idu u pravcu jačanja države i presedan bi bio da se zbog toga neko odluči nekoga eliminirati iz vlasti.